krajem 80-ih godina prošloga stoljeća pred narodom željnim slobode raspadaju se anakroni totalitarni komunistički režimi istočne Europe. Od Čaušeskove Rumunjske do Poljske, od Berlinskog zida do Sovjetskog saveza. Duboke krvave tragove i na desetke milijuna pogubljenih su iza sebe ostavili ti komunistički režimi. Ni komunistička Jugoslavija se ne uspijeva oduprijeti duhu slobode. Njezino oktroirano komunističko vodstvo bezuspješno pokušava očuvati zloćudni režim utemeljen na velikosrpskoj hegemoniji. Memorandum Srpske akademije nauka i umetnosti SANU također odustaje od Jugoslavije te kreće u operacionalizaciju projekta Velike Srbije. Koordiniranim balvan četništvom i agresijom Jugoslavenske narodne armije na Republiku Hrvatsku otpočinje ratno stvaranje Velike Srbije, a teritorijem Bosne i Hercegovine se, nažalost, služe u oživotvorenju te ideje. Tijekom 1991. i početkom 1992. takozvana Jugoslavenska narodna armija se povlači iz Slovenije i iz dijelova Republike Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu. Gomilanje njihovih snaga je jasan znak da se ratno žarište prenosi na teritoriji Bosne i Hercegovine, a neki njezini dijelovi su već okupirani. Mnogi Hrvati iz Bosne i Hercegovine dragovoljno brane Hrvatsku jer shvaćaju da isti agresor, i to u istome osvajačkome ratu, dolazi u njihova sela i gradove. Preko 100 tenkova takozvane Jugoslavenske narodne armije u svibnju 1991. kreće iz smjera Mostara prema Sinju i Kupresu. No Hrvati iz Hercegovine u Pologu, selu nadomak Širokog Brijega, im zapriječuju put. Za hrvatski narod je taj događaj prekretnica jer shvaćaju da jedino samo organiziranjem mogu osigurati vlastiti opstanak. Užički korpus iz Srbije te Titogradski korpus s rezervistima iz Crne Gore se preko Hercegovine, Mostara i doline Neretve želi spojiti sa Kninskim korpusom kako bi zajednički nastavili agresiju na hrvatski jug. Prve hrvatske žrtve u Bosni i Hercegovini su pale u pohodu Jugoslavenske narodne armije na selo Ravno 1. listopada 1991. kada je to selo do temelja razrušeno i spaljeno. Hrvatima je to dokaz da Jugoslavenska narodna armija provodi agresiju na Bosnu i Hercegovinu. A Alija Izetbegović, predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, smatra pa izjavljuje: zapamtite, ovo nije naša. Mnogi su u toj rečenici vidjeli da je Bosna i Hercegovina izdana, osobito hrvatski narod koji je bio odlučan braniti se. Višemjesečno razaranje Vukovara, njegov krvavi pad 18. studenoga 1991. i znakovita šutnja bosansko-hercegovačkog političkog vrha prisilio je Hrvate da se pripremaju za samoobranu. Demokratski izabrani predstavnici hrvatskog naroda u strukturama vlasti Bosne i Hercegovine će 18. studenoga 1991. u Grudama utemeljiti Hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu.
Thank you.